Dolazi Božić. Ko zna što će mi ova moja ove godine darivati za Božić? Ko zna hoće li se ovaj moj sjetiti kupiti neki poklončin za Božić? Prošle godine je na sam badnjak trčao kiosk. Vidjela sam ga kroz prozor sobe. To može kupiti bon za mobitel. Zapravo je kupio neki jeftini dezodorant neugodna mirisa, zamotao ga u običan bijeli papir i stavio ga pod bon dok sam ja bila u kupaonici. Rekao su mi da slavimo Božić jer je to rođenje Isusa i da se tim djetešćem rodila ljubav, dobrota i mir među ljudima. Ne razumijem zašto se onda uvijek pred Božić mama i tata posvade.